Ovdje u zračnoj luci obišli smo protupožarnu eskadrilu. Posjetili smo te ljude, kao što vidite, ovdje su oni danas svi s nama i zahvaliti im se i dati im podršku onome što oni čine. Ovo su nevjerojatni teški uvjeti rada u kojem oni funkcioniraju. Rade izuzetno zahtjevan i opasan posao. Posao koji spašava živote, koji spašava imovinu. I na kraju krajeva 24 sata dnevno lete s avionima i gase požar diljem naše jadranske obale. Ono što želim naglasiti da su od početka protupožarne sezone, znači od mjeseca lipnja do danas, čak 1238 letova do danas napravili. Kakva je situacija i kakva je dinamika ovih požara, vjerujem da će biti to još puno do kraja protupožarne sezone. Ono što još želim naglasiti, da u ovom trenutku protupožarna eskadrila radi na saniranju štete, radi na saniranju posljedica. Trebamo se više početi baviti, mislim, svi zajedno uzrocima zbog čega se događa ovoliko veliki broj požara, baš na ovom području, zbog čega su uvijek ti požari toliko masovni i zbog čega ti požari izbijaju tako nekontrolirano na, praktički na mjestima na kojem nema nikakvih aktivnosti. Mislim da bi mogli puno napraviti u tome i mislim da se trebamo, kako i mi ovdje, a tako i sve službe, pozabaviti uzrokom ovih čestih i velikih požara. Predsjednika države, jedan evo koji sam vam sad upravo rekao. Ako vi spriječavate oružane snage da se uvježbavaju, a šta im onda ostavljate? Šta očekujete od oružane snage? Očekujete da budu spremni letiti ovim avionima 24 sata dnevno po 7 sati u kabini, 1238 letova u mjesec i pol dana, a ne dati im da se uvježbavaju. Nevjerojatno. I zato mislim da svaki kandidat koji će ići protiv Milanovića ima ogromne šanse da istog tog predsjednika i zamijenimo u 12. mjesecu. Rezultati koji su dobili,